samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Baba Vanga za 2024. godinu je najavila 10 događaja, predviđanja koja bi promijenila svijet. Baba Vanga je imala vizije za 2024. godinu. Mediji su radili na dešifrovanju njenih predviđanja i godina pred nama bi, ukoliko se obistine, donijela velike promjene. Baba Vanga, bugarska proročica, postala je legenda zbog njenih nevjerovatnih predviđanja. Rođena je 1911. godine u bugarskom selu. Uprkos tome, ili upravo zbog toga što je izgubila vid u tornadu kada je imala 12 godina, razvila je nevjerovatnu sposobnost da predviđa budućnost. Mnogi su je upoređivali sa Nostradamusom i nazivali Nostradamus Balkana. Međutim, njena najpoznatija predviđanja su uspon ISIS-a, teroristički napad na svjetski trgovački centar i Brexit. Čak i nakon njene smrti 1996. godine, njena predviđanja i dalje izazivaju interesovanje i radoznalost. U 2024. godini, prema predviđanjima ove vidovnjakinje, svijet će svjedočiti mnogim revolucionarnim događajima. Možemo očekivati revolucionarna otkrića u kvantnom polju koja će imati veliki utjecaj na tehnološki sektor, dok će globalna ekonomija se suočiti s krizom velikih razmjera. Cyber napadi će postati češći i intenzivniji. Medicinska nauka će napraviti velike pomake, dok će klimatska kriza uzrokovati katastrofalne vremenske pojave. Navodi se da je ove godine otkriven i čudotvorni lijek za rak. Politička atmosfera će biti napeta, jer će biti pokušaj i atentata na jednog od predsjednika svjetske sile i terorističkih napada u Europi. Bivši predsjednik Amerike Donald Trump će se možda vratiti kao predsjednik, ali s njim će biti povezana misteriozna bolest. Evropska ekonomija će biti na ivici kolapsa, dok će moćni zmaj zavladati planetom. I koliko god to izgledalo nevjerovatno, očekuje se da će čovječanstvo uspostaviti kontakte s vanzemaljcima u naredna dva vijeka. Prvi kontakt bi trebalo da se dogodi 2024. godine. Poruke iz svemira. 2024. godine ćemo konačno uspostaviti kontakt s manzemaljcima. Jesmo li za međugalaktički razgovor? Zmaj na horizontu. Baba Vanga je predvidila da će zmaj preuzeti sve. Po kineskom horoskopu je godina zmaja. Kina se vezuje za znak zmaja. Trump će se možda vratiti na vlast, ali će biti pogođen misterioznom bolešću. Zbog globalnog zagrijevanja mogu uslijediti katastrofalne vremenske prilike i prirodne katastrofe. Po Baba Vangi, 2024. godina je ključna za otkrivanje lijeka za rak. Cyber prijetnje će postati svakodnevna opasnost. Europa bi se mogla suočiti sa ekonomskom krizom koja će utjecati na globalnu ekonomiju. U svijetu medicine mogu se otkriti nove metode liječenja i terapije. Najpoznatija predviđanja Baba Vange.
Baba Vanga, poznata kao balkanski Nostradamus, bila je bugarska mističarka i travarka koja je postala poznata po svojim navodnim moćima vidovitosti i proročanstva. Iako slijepa od ranog djetinjstva, bilo je široko poznata u istočnoj Europi kasnih 70. i 80. godina. Neka od njenih najpoznatijih predviđanja koje joj se prepisuju glase: Drugi svjetski rat, predvidjela je izbijanje i tok Drugog svjetskog rata, raspad Sovjetskog saveza, Čehoslovačke i Jugoslavije, predvidjela je raspad ovih zemalja. Černobilska nesreća, predvidjela je i katastrofalnu nuklearnu nesreću. Smrt Stanjina i cara Borisa III. Ona je tačno predvidjela datume njihove smrti. Potonuće ruske podmornice Kursk. Ona je predvidjela ovu tragediju. Smrt princeze Dajane. Zemljotres u sjevernoj Bugarskoj 1985. predvidjela je ovaj prirodni fenomen. Predvidjela je i napade 11. septembra. Tsunami 2004. Baba Vanga je predvidjela i izbor Afroamerikanca za 44. predsjednika Sjedinjenih Država. Vanga je umrla 1996. godine, a njena predviđanje i ličnost i dalje su popularni u nekim dijelovima jugoistočne Europe, posebno u Bugarskoj, Sjevernoj Makedoniji, Srbiji, Bosni, Hrvatskoj i dijelovima istočne Europe, posebno u Rusiji. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.